Za narod HR govori zastupnik Nino Raspudić. Zastupniče, narod HR je još prije incidenta sa zastavom poslao ministru upit vezano uz optužbe koje je Žigmanov iznio protiv veleposlanika Biščevića. Ministar Grlić Radman sastao se s predstavnicima Hrvatske zajednice u Srbiji. Znači li taj posjet da podržava veleposlanika i želi umiriti Hrvatsku zajednicu u Vojvodini? To bi trebalo pitati ministra, po meni je skandalozno to što se događa i meni stvarno doista nije jasno Hidajet Biščević u 71. godini zašto više te predpotopne kadrove držimo na tako važnim pozicijama. Onaj koji je najmjerodavniji reći kakav je rad tog veleposlanika je upravo predstavnik Hrvata u Srbiji. A vidimo da je gospodin Žigmanov jasno izrazio nezadovoljstvo njegovim radom. Dakle, radi se o jednom prvorazrednom skandalu. Nažalost, nije to jedini propust i problem u hrvatskoj diplomaciji, ali od nekud to moramo početi rješavati. Predsjednik države je najavio da će ga pozvati na razgovor. Ja se doista nadam da će ta stvar isterati do kraja. Veleposlaničko mjesto u Srbiji je jako važno. Tu mora biti motivirana, sposobna, kvalificirana i odgovorna osoba. A po svemu ovome što smo vidjeli do sada i čuli od Žigmanova, gospodin Biščević to nije. U mediji je izašla vijest o dokumentu kojim se predviđa komadanje BiH. Čije je djelo non paper? BiH je raskomadana davno, de facto nakon prvih slobodnih izbora i sad svako malo se pojavljuju slične priče. Po ovome što se može vidjeti, prvo je taj dokument non paper, jedan dokument koji inače u diplomaciji služi za ispipavanje. On nema memoranduma, nema potpisa, ne zna se komu je autor, ne zna se odakle dolazi, čemu služi, ali eto, odnekud se pojavio. Objavio ga jedan slovenski portal, a prije njega jedan portal iz Makedonije. Ono što se da tu naslutiti, da se on koristio kao političko oružje protiv Janeza Janše, slovenskog premijera, jer su prišili taj problematičan dokument Janši i nastavilo se to pripisivanje Janši nažalost u nekim hrvatskim medijima i nakon što je gospodin Janša eksplicitno obavijestio članove predsjedništva BiH da on nema s tim nikakve veze. Međutim, ono što je zanimljivo, ako taj dokument nije autentičan, a očito nije autentičan u smislu da ga je neka vlada europska sačinila poput slovenske kao što su htjeli prikazati. Dakle, ako dokument nije autentičan, itekako su autentične reakcije na njega. I ako pogledamo reakcije bošnjačkog i srpskog rukovodstva, a i tu polu šutnju, polu nekakav šapat hrvatskih političkih predstavnika, vidimo da oni žive u tri odvojena svijeta, u tri paralelne stvarnosti, što paradoksalno potvrđuje temeljna polazišta non-papera. Uglavnom, vjerojatno je to dio nekih obavještajnih kuhinja, bilo da je riječ o sprezi bošnjačkog obavještajnog milija i nekih slovenskih političkih snaga koje su željele napakosti Janši, bilo da je Vučićeva Srbija tu imala prst. A kažem, to su sad sve špekulacije. Ono što definitivno znamo je da dokument nije autentičan u smislu da ga je izradila slovenska vlada. Gospodine Raspudiću, ministar Beroš je danas govorio o tome kako ima podršku premijera i objašnjavao kako unaprijediti sustav. Ima li doista on podršku premijera? To ćemo vidjeti. Očito je predsjednik vlade procijenio da im je manja šteta držati Beroša u sve afere nego pokazati slabost u smislu da ga smijene sada ili da sam Beroš da ostavku kako ne bi bio uteg vladi. To da će on reformirati sustav zvuči kao dobar vic, Beroš je već 5 godina u toj igri. Dakle, 5 godina je kako je Plenković predsjednik vlade Hrvatske, najprije jedne, onda druge. Njegov ministar je najprije 3,5 godine bio gospodin Kujundžić, čiji je prvi suradnik bio Beroš, a onda već godinu i par mjeseci je Beroš sami ministar. Dakle, Beroš je 5 godina dio tog užeg tima koji upravlja hrvatskim zdravstvom, a koji nije napravio ni naznaku reforme sustava. Sustava koji je u katastrofalnom stanju, koji generira gubitke i sustav iz kojeg odlaze ljudi. Odlaze liječnici, specijalisti, medicinske sestre. Oni po tom pitanju nisu učinili ništa. Ako pogledamo konkretno prošlih godinu i par mjeseci od kako je Beroš ministar, vidimo da su se troškovi u zdravstvu povećali, a paradoksalno opseg pružene zdravstvene usluge u zadnjih godinu dana se smanjio. Kako i zašto? Tko je odgovoran za to? A da ne govorim o drugim stvarima, to je da Beroš podržava i dalje da nabavka sve opreme za borbu protiv COVID-a ide mimo zakona o javnoj nabavi, čime se očito želi pogodovati nekim svojim ljudima, do toga da mu cvjećari, prilični fotografi vrše važne poslove u zdravstvu, raspada sustava oko organizacije
cijepljenja i tako dalje i tako dalje. Zastupniče, također danas će tek biti objavljen cjeloviti dokument Nacionalni plan oporavka. Zašto se vlada toliko oglušuje na prijedloge koje nudi oporba, a koji mogu pomoći gospodarstvu idućih dugoročno? Sramotno je to što je učinjeno sa tim planom otpornosti i oporavka. Istinu je rekao Plenković, to je da njih ništa ne obvezuje to prezentirati u parlamentu. I nekoliko evropskih zemalja to i nije dalo u parlamentu, u redu. Ali ako je već to pokazivao u Saboru i dao da se diskutira u Saboru, oni su morali kompletan dokument dati. A oni su dali nešto što se komično naziva informacijom o sažetku nacrta Nacionalnog plana oporavka i otpornosti. Što je jedna smijurija, dakle mi smo raspravljali o nacrtu sažetka nečega što nismo vidjeli. Time su oni očito htjeli dobiti nekav dodatan legitimitet u smislu da su taj plan provukli kroz Sabor, ali mi nismo vidjeli plan, mi smo vidjeli nacrt sažetka. Međutim, i taj nacrt sažetka nam je bio dovoljan da uočimo slabosti i pokušali smo u tim okvirima biti maksimalno konstruktivni. Konkretno mi iz kluba MOST-a smo dali 5 vrlo konkretnih prijedloga, počevši od toga da se mora veći dio sredstava usmjeriti prema prerađivačkoj industriji koja stvara dodatnu vrijednost, do toga da više novca treba ići u privatni sektor. Mi prije svega tu mislimo na naše obrtnike, male i srednje poduzetnike koji stvaraju vrijednost kojima je najteže u ovoj situaciji. Do toga da oni očito nisu dobro proučili ni evropske dokumente i uvjete koji govore o ravnopravnosti spolova, o čemu nema nikakvog govora u dokumentu. Do toga da oni fetišiziraju i dalje STEM područje u obrazovanju, čime kasnimo za evropskim trendovima. A evropski trend je interdisciplinarnost, dakle povezivanje STEM-a i društvenih humanističkih znanosti. Dakle, do jačanja sustava socijalne skrbi. Evo, puno nekih stvari smo ukazali konkretnih, konstruktivno u najboljoj namjeri da će se taj završni dokument kojeg mi uopće nismo vidjeli nadopuniti. Jer se on ne tiče samo Plenkovićeve vlade, Plenković će otići. Otići će, nadam se da će to biti čim prije, a Hrvatska ostaje sa svim tim problemima koje moramo zajedno rješavati. Zastupniče, hvala lijepa. Hvala vam.